A vidit ćemo kamo će nas razgovor odvesti, ovisi o voditeljima tribine, tako da pretpostavljam da ćemo govoriti o nekim ekstremističkim praksama i u Hrvatskoj. U Hrvatskoj najviše ima ekstremizma koji je preseljen u središnji politički prostor, mislim. I tu se i nekako i crkva i država na neki način sinhrono djeluju na tome, tako da ovdje se njeguje kult države na religioznoj osnovi, praktički kult nacije, kult Domovinskog rata, tako da je taj središnji politički prostor zapravo na svoj način ekstremistički, ali on normaliziran, da tako kažem, usvojen je kao nešto svakodnevno, nešto normalno, navikli smo se na njega, tako da ekstremnim obično smatramo ono što je se suprotstavlja tome. S jedne strane i zbog toga što vidimo da posljednjih desetljeća stalno nekako živimo u jednom manjem ili većem sučeljavanju sekularnog i vjerskog, a s druge strane također taj famozni, taj povratak religije o kojemu govore suvremeni religijski sociolozi, ali i mi to svjedočimo jel, u ovom našem vremenu, uvijek iznova nameće nova pitanja kako zapravo urediti naš život, kako urediti suvremena pluralna društva, da se s jedne strane zaštiti sve ono što je ili ono što je religijsko i prava ljudi koji se smatraju i izjašnjavaju vjernicima, a s druge strane da također istovremeno ne dođu u pitanja i sekularne vrednote društava u kojima mi živimo. Sekularne vrijednosti su istovremeno također i religijske, vjerske vrijednosti. S druge strane, također smatram da bi vjerskim zajednicama, odnosno ljudima u njima, prije svega onima koji ih vode poglavarima, teolozima, ali i općenito vjernicima, baš njima bi trebalo stati do toga da se u našim društvima promoviraju sekularne vrijednosti. Da se iz vjerskih zajednica zalaže za sekularno društvo, društvo u kojem će ljudi različitih svjetonazora, različitih vjerskih i drugih pripadnosti, stavova, uvjerenja, moći zajedno živjeti. Ne samo u smislu toleriranja jednih drugima naših razlika i to, nego baš iz živjeti u tome smislu pozitivno i odnositi se prema drugima pozitivno, baš istih razlika. Ovo što rade Frljić i Blažević, užasno cijeni, smatram da je to dobro. I taj napad na hrvatsko glumište i na HNK smatram jednim nasilničkim udarom na slobodu kritike. Dakle, nasilnički udar na samu slobodu, ali u kontekstu te naše teme obično ti koji napadaju, a koliko znam to su bili i zapravo sve vjerske institucije, više manje, su ekstremistima proglašavali stranu HNK, međutim, zapravo oni se ponašaju ekstremistički zbog toga što naprosto nastoje obustaviti svaku mogućnost diskusije, to je strašno zabrano. E sad, ona razlika u odnosu na Split, ja nemam običaj hvaliti vlast, naročito SDP-ovsku vlast, ali smatram uz pismo koje ste vas dvojica objavili, da je pismo gradonačelnika Obersnela povodom tog slučaja, po mom mišljenju, onako uzorno. Mislim, to je onako kako se čovjek treba postaviti u takvoj situaciji, neko koje želi reprezentirati prosvjećenu i osjetljivu vlast, da vam kažem. S druge strane, imamo u Splitu čovjeka koji je sličnih godina, iste partije, grad po veličini približno sličan, koji se ponaša sasvim drugačije. I znate, mi smo u Splitu imali taj fenomenalan događaj kada je gradonačelnik SDP-ovac, dakle lijevo liberalni tip, sudjelovao u otvorenju fašističkog spomenika. I to je ta razlika, jer je u Splitu lijevo liberalna vlast na neki način podupire
i dotira taj ekstremizam, fašistoidni ekstremizam, koji se onda seli u središnji društveni prostor. Gazo, mislim da ta cijela priča sa referendumom i sa onim ljudima koji navodno jeli, hoće sada zaštititi vrijednosti obitelji, da u sebi ima jako puno perverznoga. Kada bi stvarno stalo tim ljudima, pa i katoličkoj crkvi, do prava ili do onih vrijednosti koje oni podrazumijevaju i koje se vežu uz obitelj, onda bi se ta borba za obitelj vodila na jednom posve drugačijem području. Odnosno, onda bi se zalagalo, govorilo bi se onda, onda bi se crkva morala zapravo sučeliti ljudi ovamo, morali bi se sukobiti i sučeliti sa političkim strukturama koji svojim odlukama, svojim potezima onemogućavaju mnogim obiteljima jedan normalan, zdrav, dostojanstven život. Morali bi se sukobiti i sa onim ljudima koji su u ekonomiji, zauzimati se za socijalna prava tih ljudi koji su obitelji itd. da ne nabrajam. S druge strane, dakle, perverzno je također i to što se uvijek, pogotovo u vjerskim zajednicama, za određene probleme koje postoje ovam, odnosno traže neki vanjski neprijatelj. Kao da je sad obitelj ili njezine vrijednosti to ugrožena od nekoga izvana. Naprosto to nije tako. I to svi znaju da nije tako. E sad ćemo se vratiti na ovo. Jedan takav zahtjev kojim se želi nametnuti u jednom, dakle, u jednoj sekularnoj državi, u jednom pluralnom društvu, svima ono u što jedna grupa, makar bila i dominantna, vjeruje, naprosto u konačnici vodi do ekstremizma.